Šta to radiš, sine? Sanjam, majko. Sanjam, majko, kako pjevam, a ti me u mom snu pitaš šta to činiš, sinko? O čemu u snu pjevaš, sine? Pjeva, majko, kako sam imao kuću, a sad nemam kuće. O tome pjeva, majko. Kako sam, majko, glas imao i jezik svoj imao, a sad ni glasa, ni jezika nemam. Glasom kojeg nemam, u jeziku kojeg nemam, o kući koje nemam, ja pjevam pjesmu, majko. Jutros mi je ruža, noć je